kako su te vlade završavale. Dakle, mi smo ozbiljna stranka, imamo ozbiljne partnere. Dakle, ja vjerujem da u ovakvim izazovnim trenucima nije vrijeme za egzibicije, nego doista da se svi zajedno skupimo. 76 je mala većina, ali sjećate se, prije dvije godine mnogi su nam rekli da to neće dugo izdržati, ali evo, u ovako teškim trenucima ta vladajuća većina funkcionira. Funkcionira upravo zato što imamo određeni visoki prag međusobnog razumijevanja, konstruktivnosti i uvažavanja. Tako da, naš prijedlog koji ste rekli je bio vrlo konstruktivan i HSLS će uvijek biti dio konstruktivnog dijela naše vladajuće većine. Ima svoje određene pluseve i minuse. A ja osobno mislim da ovdje ima puno više pluseva nego minusa. Vi morate shvatiti da se ti minusi sigurno puno više odražavaju na nas male partnere nego na velikog partnera. Primjerice, porezna reforma, nešto za što se i HSLS zalaže, što je vrlo uspješno probao ministar Marić, sigurno ja nisam dobio pluseve na tome. Ali kada su neke veći problemi unutar vladajuće većine, onda svi dijelimo minuse. Tako da i mi ćemo sigurno sudjelovati upravo na ovakav jedan konstruktivan način, doprinositi dijalog unutar vladajuće većine.